Lijepan pozdrav poštovani gledaoci, vi gledate posljednje ovo sedmično izdanje dnevne informativne emisije Neon Info. Porodica, pripadnici policijske uprave Kalesija, općinska uprava, udruženja, prijatelji, danas su obilježili godišnjicu pogibije policijskih službenika Seada Bukvarevića, Zijada Živčića i Seada Avdića, koji su život izgubili 12. i 13. marta 1992. godine. Više u video prilogu. Bol za gubitkom najmilijih nelječe godine, suze u očima članova porodica policajaca Seada Bukvarevića, Zijada Živčića i Seada Avdića prisutne su i danas, 29 godina, nakon njihove pogibije. Teško je u ovom trenutku išta reći. Isto ko da je sad bilo, posle toliko godina, tuga je velika. I još mi je žalivije što niko nikad nije odgovarao za ove ratne zločine i za ove ostale policajce. Svake godine se potresimo i mnogo nas je koštalo života, roditelje i porodicu i sve nas. Pozdravljam inicijativu za obilježavanje godišnjice pogibije smrti mog oca, njegovih kolega. U svakom slučaju, žalosno je ono što tolikim protekom vremena još uvijek niko nije odgovarao, ali ništa iznenađujući obzirom da je u ovom slučaju pravna država zakazala. Pozdravljam inicijativu koju sam danas saznao, a to je da će ovaj datum biti uvršten na jedan od datuma koji su bitni za općinu Kalesija. I također imam informaciju koju sam također danas dobio da se čeka na odobrenje općinskih vlasti u smislu izgradnje spomen obilježja ispred stanice policijske uprave. Prošlo je puno godina, međutim, bol ne prolazi i neće nikad ni proći. Mi članovi porodice učimo živjeti s tim i morat će se dalje. Na današnji dan 1992. godine, vršeći dužnost odbrane i bezbjednosti Bosne i Hercegovine, kao žrtve terorističkih napada srpskih ekstremista iz Dubnice i prve žrtve agresije na području općine Kalesija, sve živote dali su Sead Bukvarević i Zijad Živčić. Dan poslije, na barikadama koje su se pojavile nakon ovog zločina, ubijen je i policajac iz rezervnog sastava Sead Avdić. Dvojica od kolega Živčić Sead i Bukvarev Sead su poginuli na nekih stotinjak metara od mene. Bilo je već strašno, osjetila se psihorza rata. U Podrinju su već jedinice Jugoslovenske narodne armije razmještale svoje vojne efektive. Na području naše općine također vršila se podjela, ilegalna podjela oružja srpskom stanovništvu i svi smo bili svjesni da će sve institucije Bosne i Hercegovine, posebno oružana sila, jedina tada oružana sila, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, biti prve mete. Na njihovu žalost, a na našu radost, ovdje su polomili zube i opstala je Kalesija, opstala je država Bosna i Hercegovina i pred nama je jedna budućnost izvjesna gdje zajedno sa svim drugim narodima gradimo ovu našu Bosnu i Hercegovinu. U organizaciji udruženja Kalesijska policija 1991. 1995. danas je obilježena 29. godišnjica od ubistva kalesijskih policajaca. Položeno je cvijeće, proučena fatiha te poslata poruka da se nikada ne zaboravi. Ono što je značajno da će općina Kalesija i na čelu sa općinskim načelnikom već ovih dana pustiti u proceduru vođenje postupka oko uvrštavanja ovog događaja u listu značajnih datuma i događaja na području općine Kalesija u narednom periodu. Znači, proceduru ćemo svoj ispoštovati u puštini na općinsko vijeće i smatramo da u odlučivanju općinskog vijeća neće biti nekih značajnih problema i ovaj datum će u narednom periodu se označavati i obilježavati u zvaničnom kalendaru značajnim datumima događaja na području općine Kalesija. U narednom periodu mi očekujemo da, pored ovoga što je općinsko vijeće Kalesija prihvatilo inicijativu da ovaj datum 12. mart uđe u datum značajan za istoriju opštine Kalesija, tako da će ovo obilježavanje imati jedan viši nivo. Mi očekujemo da će inicijativa koju je udruženje pokrenulo da se
obilježavanje pogibije naših trojice kolega koje smo već pomenuli i svi drugi pripadnika stanice javne bezbjednosti Kalesija poginuli u ratu, obilježavanja pored centralne ploče ili spomenika koji bi trebao da bude negdje na trgu u Kalesiji. Na jednu od narednih sednica opštinskog vijeća će biti razmatrano lokacija za izgradnju centralnog spomen obilježja za pripadnika policijske uprave Kalesija i civilne žrtve rata i nadamo se da se ta lokacija biti negdje u centru Kalesije i općina Kalesija, općinski načelnik će svakako podržati tu izgradnju i ovu inicijativu da na jednom mjestu bude bude izgrađeno spomen obilježje za civilne žrtve rata i za pripadnika policijske uprave Kalesije. Plan velikosrpskog agresora je bio da zauzme Kalesiju i protjera narod za nekoliko dana kako bi se što prije spojili s aerodromom Dubrave. Međutim, pripadnici policijske uprave Kalesija i pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine su ispriječili u njihovoj namjeri. Rudari rudnika Kreka prekinuli su štrajk, odnosno radnički neposluh koji je organizovan danas po radnim jedinicama. Sve zahtjeve rudari su uputili direktoru rudnika Fuadu Muminoviću i dali rok od 7 dana da im se dostavi odgovor na njihove zahtjeve, kada će znati šta dalje. Do tada nastavljaju normalan rad. Podsjetit ćemo da su rudari jutros prekinuli rad jer je uprava rudnika Kreka najavila da će od 1. aprila doći do otpuštanja određenog broja radnika. Radovi na izgradnji novog objekta Atrium u sklopu Međunarodnog aerodroma Tuzla zvanično su počeli. Izgradnja Atriuma je dugo najavljeni projekat aerodroma, a ove godine su konačno dobijene sve dozvole i otklonjene prepreke za početak radova. Izgradnjom Atriuma bit će omogućeno izmještanje predstavništava rentakar agencija i putničkih agencija iz glavnog hola putničkog terminala, a u Atriumu će biti omogućeni dodatni sadržaj i prateće usluge za korisnike. U 10 sati 51 minut lociran je zemljotres jačine 2,1 po Richterovoj skali sa epicentrom u području Sarajeva, prema podacima Hidrometeorološkog zavoda RS-a. Navodi se da zemljotres ovog intenziteta ne može izazvati štetu na objektima, a stanovništvo ga u epicentralnoj zoni može osjetiti. Općina Kalesija poziva sve korisnike predmeta i uređaja za reklamiranje i oglašavanje, a koji su postavljeni na javnom dobru u vlasništvu općine Kalesija, da u roku od 10 dana od dana oglašavanja službi za komunalne poslove i civilnu zaštitu dostave dokaze o ispunjavanju obaveza koje su utvrđene odlukom o komunalnom radu i odlukom o komunalnim taksama. Ukoliko u datom roku korisnici predmeta i uređaja za reklamiranje i oglašavanje ne regulišu svoje obaveze, biti će uklonjeni od strane nadležnog općinskog organa. U nastavku donosimo i jednu zanimljivu informaciju. U svijetu se rađa više blizanaca nego ikada ranije, ali je moguće da je ovo vrhunac nakon čega će uslijediti pad, kažu istraživači. Svake godine se širom svijeta rodi oko 1,6 miliona blizanaca, a svaki 42. porođaj su blizanci. Odloženo rađanje djece i medicinske tehnike, kao što je vantjelesna oplodnja, uticali su na porast broja rođenih blizanaca za trećinu od 80-ih. U nastavku slijedi vijesti sporta. Selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine danas je objavio spisak reprezentativaca koji je pozvao na predstojeće utakmice našeg državnog tima. Zmajeve ovog mjeseca očekuju 3 utakmice, 2 u okviru kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2022. godine protiv Finske i Francuske, te prijateljski susret sa Kostarikom. Poziv su dobili Kalesici, Eldar Čivić i Miralem Pjanić. Za sami kraj ostaje još vremenska prognoza. U subotu jutro je dio prije podneva pretežno oblačno vrijeme sa kišom, na planinama sa snijegom. U ostatku dana prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura od 2 do 7, na jugu do 10 stepeni, a dnevna od 10 do 16 stepeni.
Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. U nastavku pogledajte dječju emisiju Pričam vam priču. Doviđenja.